Drugo mjesto na kotlovini Adi povodom dana općine Marija Gorica osvojila je udruga Ivana Perkovca. Mi smo ove godine drugi puta nastupali na kotlovini Adi, imamo izvrsnu ekipu od 7 članova. Udruzi Ivana Perkovca smo se dijelili po resorima, svatko radi ono u čemu je najbolji, najvještiji, ono što voli i želi. I evo, odlična smo ekipa, radosni smo da smo danas ovdje u Mariji Gorici. Treće mjesto osvojili su komedijaši Udruge umirovljenika općine Jakovlje. Danas smo dvije ekipe, zbor Udruge umirovljenika općine Jakovlje i naši komedijaši u istog grupa, evo, odlično su kuhale i puni su veselja. Ista ekipa, dva kotla i dva potpuno različita okusa. Probali smo i sve nam je bilo jako fino. Pa evo, dva različita okusa, evo, to se vidi, mlađi i stariji, znači različito kuhaju. I to je lijepo, evo, samo mi je žao da nismo još treću ekipu doveli. Znači, ispred udruge, zbor i komedijaše, ali bit će prilike. Prvo mjesto osvojila je ekipa klesarstva Kanceljak. Bavimo se sa kotlovinom već nekoliko godina i lijepo nam je da ta događanja postoje. Drago nam je da se to svake godine ponavlja na svim mjestima i mi ćemo se uvijek truditi da dođemo i Mariju Goricu i sva druga mjesta. Kaj je to ono kaj prevagne, recimo, prvo, drugo, treće mjesto? A gledajte, ima, svi su oni dobra kotlovina. To je sitnica koja odlučuje u pobjedniku. Ali tu sitnicu vi imate, jer često ste među prva tri, ako ima, ne prvi. Imamo ju i nećemo ju nikada nikome otvoriti i nećemo ju nikome dati, zato jer, gledajte, treba nešto i o tome se boriti i borimo se za stol da bi nam bio lijepi i da imamo dobre kolače, da imamo sve dobro. Tako i u toj kotlovini nijansa postoji u slanoći, u biberu i bilo čemu. Ocjenjivački sud bio je u sastavu Stjepana Kahline, Ivice Horvata i Vladimira Šinka. Postoje tradicionalne kotlovine, postoji Zaprešićka kotlovina, Samoborska, recimo Kupljenski Hruševac, Dubravica se odvija natjecanje u Zaprešićkoj kotlovini, tamo gdje su stogo potpisane namirnice koje su se dobiju u čarobnoj kutiji i nema drugih dodavanja, ničega. Tamo su glavni začini samo sol. Nema bibera, nema ajvara, nema nikakvih drugih dodataka, dok je tu malo dozvoljen bio slobodan stil da se dodaju neki sastojci od povrća i od mirodija. Tako, evo. Jer ljudi su naučeni tu malo na drugačije kotlovine nego je to Zaprešićka kotlovina, pa smo im dozvolili to, znači, ali ne u velikoj mjeri, nego mali, da bude kotlovina, a ne gulaš. Odluka o najboljoj kotlovini nije bila lak zadatak. Također je trebalo nagraditi najbolji štand, koji je na kraju bio onaj općine Dubravica. Najboljom ekipom na natjecanju proglašena je ona branitelja općine Pušća.